Dobar dan svima. I evo, prije nego krenem, dobar dan, zahvalila bi se svakako Pučkom otvorenom učilištu na pozivu i na prilici da pričamo o ovako važnoj temi, posebice u sklopu Dana planeta Zemlje koji je bio jučer 22. travnja. Moje ime je Aleksandra Maršavelski, izvaredna profesorica sam na Zavodu za biokemiju, kemijskog ocijeka, prirodoslovno-matematičkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. I unazad dvije godine uh, odlučila sam skupa sa svojim suradnicima um, do tadašnje jel, znanje uh, prikupljeno u području proteinske kemije i enzimologije zapravo usmjeriti um, na ovu temu. Da vidimo kako možemo enzime uh, instrumentalizirati, iskoristiti u borbi protiv plastike. Pa će to biti jedan dio uh, današnjeg predavanja. Današnje predavanje podijeljeno je u nekoliko cijelina koje možemo vidjeti ovdje, dakle, općenito ćemo reći nešto o plastici, malo da se podsjetimo. Um, zatim ćemo vidjeti općenito koje, što je to onečišćenje plastikom. Koji su to problemi uzrokovani plastičnim otpadom, vidjet ćemo koja su to moguća rješenja i kako se mi uh, moja grupa može pozicionirati, gdje se možemo pozicionirati i kako možemo dati doprinos u rješavanju ovog problema prouzrokovanog plastikom. Plastika. Svi smo čuli za ovaj izraz. plastic is fantastic. Dakle, plastika je fantastična. I ova fraza služi da e, da opiše naše ushićenje plastikom, odnosno e, pozitivnim aspektima plastike kojih svakako ima. A koji su to pozitivni aspekti? Pa svi znamo da je plastika mekana, jel? može biti čvrsta, može nam čuvati glavu ako treba, a, može biti transparentna, može biti u bilo kojoj boji a, proizvedena, može biti elastična. Plastika se može izljevati u bilo koji oblik a, poželite i plastika je dio s svake industrije koja postoji na našem planetu. A, I u tom smislu ova fraza zaista to i oslikava. Uh, što se tiče povijesti, 1907. godine uh, napravljen je prvi sintetski plastični uh, polimer, to je bakelit koji se sastoji od formal aldehida i fenola. I već tada je bilo jasno da je plastika fantastična, kako kaže ova fraza, da je pogodna za masovnu proizvodnju i mi smo danas faktički okruženi plastikom u svakodnevnom a, aspektu života. I u tom smislu a, pojavila se i izjava da nakon brončanog doba, kamenog doba, metalnog doba, da je došlo i plastično doba a, koji je onda nazvan plasticeom. Svakako a, ova fraza a, krije, odnosno nije potpuna, ne upućuje na probleme koje mi danas kao civilizacija smo stvorili a, kroz proizvodnju plastike i proizvoda koji se temelje uh, na plastičnim materijalima. Malo ćemo se sada uh, upoznati sa kemijskom strukturom plastike, što je važno da bismo shvatili i problem. A problem koji plastika nosi sa sobom je da kada je ona proizvedena, znamo da se lako plastika uh, proizvodi, Svaki omanji grad ima na desetke obiteljskih tvornica koje proizvode plastične proizvode i ti plastični proizvodi dakle lako se dobivaju, ali jednom kada se plastika nađe u okolišu gotovo ju je nemoguće ukloniti. Dakle, ne možemo se plastike nikako otarasiti. A zašto je to tako? To je zapravo utemeljeno na njezinoj kemijskoj strukturi. Ovo je dakle jedna od najzastupljenijih plastika na a, svjetskom tržištu plastike, riječ je o polietilenu. Dakle, plastika je po svojoj kemijskoj strukturi polimer. A, što znači polimer? Pa možda je najjednostavnije napraviti analogiju sa nekakvim lancem, nekakvim nakitom koji imamo koji se sastoji od karika. Jel? U tom smislu karika bi bila monomer i niz tih monomera čini polimer, jel? Pa u ovom slučaju monomer bi bio etilen. Kada etilen uđe u reakciju polimerizacije, nastaje polimer i ti lanci međusobno u konačnici tvore plastiku. Tako da polietilen um, je um, u osnovi vrećica, Uh, materijala za pakiranje uh, hrane, prehrambenih proizvoda i mnogih drugih uh, plastičnih proizvoda koje koristimo u svakodnevnoj upotrebi. Ono što je problem uh, sa ovim polimerom je to što je potpuno sintetički materijal. Dakle nikada prije nije postojao u prirodi, nije prirodni materijal, a monomer je dobiven iz nafte. Je, iz ostataka petrokemijske industrije, dakle iz neobnovljivih izvora. Ti moni, monomeri polimeriziraju, dakle čovjek je osmislio postupak polimerizacije i nastao je materijal koji nikada prije nije bio u prirodi. I ako ste nešto recentno uveli u prirodu, priroda nije imala vremena evoluirati onda i prirodne načine razgradnje. Pa da bismo to shvatili, ovdje sam dala i primjer prirodnih uh, polimera i svi znamo za glukozu. Jel? To je molekula s kojom živimo, koju jedemo, koja se nalazi u našoj krvi. Uh, svi znamo što je glukoza i njezin polimer, prirodni polimer je škrob. jel? ovdje vidimo razgranati uh, polimer. Uh, dakle, to je biljni uh, polimer, uh, način na koji biljke zapravo pohranjuju glukozu u formi ovog polimera. Uh, životinski pandan je glikogen kog mi svi imamo u jetri i također služi kao način pohrane viška glukoze. I svi znamo da nije problem niti biljkama, niti životinjama kada je potrebna glukoza doći do te glukoze. Dakle, postoje načini, konkretno enzimi, koji razgrađuju ovaj škrob kako bismo ponovno došli do monomera, odnosno glukoze. Dakle, to je prirodni proces jer naprosto taj polimer je prirodni, skupa evoluirao sa organizmima, te su evoluirali i načini kako se polimer razgrađuje ponovno na monomerne jedinice također postoji celuloza koja je uh, izgrađena od uh, desetina tisuća uh, opet monomera glukoze, samo na drugačiji način je povezana, uh, povezane glukoze u celulozi, drugim tipom kemijske veze konkretno beta-1,4 glikozidne veze i to onda uh, za posljedicu ima da je celuloza drugačije, uh, zauzima drugačiju strukturu u prostoru koja omogućava da zapravo celuloza bude strukturni polimer, jel? To je biljni strukturni polimer. Ali i celuloza se razgrađuje, jel? Znamo da termiti ili um, mikroflora uh, uh, digestivnog sustava uh, krava, jel? Uh, uh, posjeduje zime koji mogu razgraditi celulozu, jel? Tako da postoje načini kako se ovi prirodni polimeri mogu ponovno ra razgraditi. Što nije slučaj sa ovim potpuno sintetičkim polimerima koje je čovjek sintetizirao i koji su se recentno našli u prirodi i naprosto jednom kada je plastika napravljena kao polimerni materijal a, potrebno je na stotine i preko tisuća godina da bi se ta plastika uklonila, dakle nestala asimilirala jel, kroz metabolizam različitih e, bakterija. Otuda je onečišćenje plastikom. Dakle, proizvodimo plastiku, plastika se ne može uništiti i ona završava u okolišu. Prema podacima programa Ujedinjenih naroda e, za okoliš, e, svake minute čak jedan ekvivalent e, kamiona plastike završava u svjetskim vodama. Um, od, ako uzmemo da je masovna proizvodnja plastike i plastičnih proizvoda, dakle proizvoda od plastike počela 1950. godine, postoje službeni podaci od 1950. do 2017. godine da je čovječanstvo ukupno proizvelo preko 9 milijardi tona plastike. Je, a da je preko 7 milijardi završilo naprosto u okolišu, u zemlji, dakle kroz rijeke, potoke, jezera, mora, oceane, dakle slobodno pluta a, po svjetskim vodama. I na taj način smo svi izloženi kroz hranitbeni lanac toj plastici. Ono što znamo prema podacima je da godišnje proizvodimo preko 400 milijuna tona plastike i proizvoda od plastike i također procjene su da će do 2050. godine u svjetskim vodama biti više plastike nego ribe sada jedna fraza koju ćemo objasniti kroz sljedeće uh, slajdove, a to je da zapravo onečišćenje plastikom mijenja naša staništa, okoliš, ekosustave, jel? smanjuje sposobnost ekosustava da se prilagode klimatskim promjenama i općenito uh, onečišćenje plastikom uh, utječe na društveno blagostanje, što ćete vidjeti na sljedećim slajdovima. Ovo je jedan sad primjer iz uh, uh, najeminentnijih uh, svjetskih uh, znanstvenih časopisa kao i svjetskog tiska. A to je sljedeće. Uh, da su uh, pronađene stijene koje su modificirane kovalentno uh, plastikom u Kini. Što to znači ovdje imamo jedan primjer takve stjene. Naprosto, plastika koja pluta, vidjeli smo da većina plastike proizvedene je završila u vodama, pluta pod utjecajem uh, uve zraka, uh, ostalih uh, okolišnih uh, čimbenika uh, kovalentno se veže za uh, stijene. I sada bismo mogli pomisliti pa ok, nije lijepo, estetski je problem, nije baš da, da nam trebaju takve stijen. Plastika se tu zalijepila, ali što sad? Jel? nećemo gledati u to, i Kina je daleko, jel mi smo, odnosno od nas je daleko, tako da pa, možda nas i baš briga što se to tamo negdje daleko događa. Jel? Međutim, um, naravno, za Kinu je to karakteristično s obzirom da je Kina najveći svjetski proizvođač plastike, pa samim tim i najveći proizvođač generator plastičnog otpada. A, međutim, isti zastvenici su uh, uspjeli eksperimentalno kvantificirati što se događa sa takvim kemijski modificiranim stjenama za kojima se kovalentno vezala plastika. U, u ovom slučaju riječ je o polietilenu strukturi koju smo vidjeli na prethodnom slajdu. Dakle, znanstvenici su dokazali da ovakve stijene uh, su najbrži generator mikroplastike jel da ovako povezana plastika za stijene e, zapravo dovodi do i deset tisuća puta brže, bržeg nastanka mikroplastike nego slobodna plastika koja je odbačena na zemlji jel na odlagalištima ili i do tisuću puta brže nastaje e, mikroplastika u odnosu na plastiku koja slobodno pluta svjetskim vodama Dakle, vidimo da su ovakve stjene zapravo ne samo estetski problem, nego služe kao žarište, kao generator um, mikroplastike koja onda slobodno uh, vodom uh, kruži svuda oko nas. Međutim, uh, da objasnimo sada i taj aspekt, da li nas treba zabrinjavati uh, takva pojava koja se nalazi negdje daleko, daleko od nas. E pa za to imamo sljedeće istraživanje, a to je da su znanstvenici iz Brazila uspjeli detektirati iste takve stijene na udaljenom i nenaseljenom otoku Trinidad. Dakle, taj otok se nalazi negdje na pol puta između a, Brazila i Afrike. Tamo nitko ne živi. Samo par članova a, brazilske mornarice dolazi već odraditi nekakav svoj posao i svoj otpad uvijek brodovima vraća u Brazil. Dakle, ne generiraju otpad. Međutim, vidjeli smo da plastika slobodno pluta i naravno a, m, biva nanešena na obale ovog otoka i pod utjecajem sunca se adherira opet na stijene i vidimo da zapravo činjenica da smo daleko od masovnih proizvođača plastike ništa nam ne znači jer ta plastika u konačnici dolazi do svih nas i do zapravo nenaseljenih otoka gdje se može ponašati kao generator mikroplastike. U tom smislu već imamo i znanstveni žargon, a to je plastiglomerat koji zapravo objašnjava ovu pojavu, dakle e, modificirane stijene e, plastičnim materijalom. I sada smo već više puta e, spomenuli termin mikro i nanoplastika, pa ćemo ga sada malo detaljnije objasniti. Dakle, o čemu se radi? Plastika se ne može uništiti prirodno, ona kada se nađe slobodna u okolišu naprosto fragmentira fizički fragmentira na manje čestice pri čemu te čestice zadržavaju svoju kemijsku strukturu ovisno o veličini ili dimenzijama e, tih e, čestica koje su nastale fragmentiranjem plastike govorimo o mikro ili nano plastici Mikroplastika je termin koji označava veličinu čestice od milimetarske do mikrometarske, a nanoplastika označava veličinu čestice od mikrometarske do nanometarske. Dakle to je termin koji govori o veličini fragmentirane plastike. I opet prema podacima programa Ujedinjenih naroda za okoliš, znamo da danas imamo više plastičnih čestica, mikroplastike na našem planetu nego što ima zvijezda u našoj galaksiji. Procijenjuju se da imamo 51.000 tisuću milijardi generiranih već tih čestica koje su doslovno svuda oko nas što ćemo vidjeti na sljedećim slajdovima. Um, problem sa tom mikroplastikom, rekla sam da uh, mikroplastika, ona je dakle fizički manja u odnosu na originalni proizvod, ali je zadržala svoju kemijsku strukturu. I zbog toga mikroplastika se ponaša kao spužva koja na sebe može uh, vezati teške metale i različite druge aditive, kemijske spojeve koji su zapravo otrovni. I tako kao spužva kada pokupi um, takve Dažem, teške metale ili nekakve druge spojeve, naprosto sa sobom ih nosi i raznosi dok ne dođe u dotjecaj, dotjecaj sa životinjama, ljudima, biljkama uh, i općenito, dakle svim živim organizmima na našem planetu. Međutim, pored toga imamo još jedan znanstveni uh, žargon, a to je plastisfera, jel'. I sada taj termin e, želi e, objasniti sljedeću pojavu, a, da, a to je da su takve čestice zapravo odlična podloga za preživljavanje bakterija. I to kakvih bakterija? Pa patogenih sojeva bakterija, onda bakterija koje su rezistentne na a, a, antibiotike i tako a, u toj plasti sferi, dakle u okviru tih a, plastičnih čestica, također se svjetskim vodama uh, takva mikroplastika raznosi i dolazi u um, kontakt sa biljkama, uh, životinjama, ljudima, dakle naše agrarne površine se zaljevaju, navodnjavaju takvom vodom, mi jedemo takve biljke, u oceanima planktoni su izloženi uh, takvim mikročesticama i onda kroz hranidbeni lanac zapravo ne možemo uh, pobjeći od mikroplastike i od svega toga što mikroplastika sa sobom nosi a što to nosi e, mikroplastika sa stobom? Ovdje smo već vidjeli dakle, u Sans znanstvenom časopisu. Mikro, e, već je dokazano dakle, da mikroplastika, odnosno plastisfera, e, ima ulogu u e, širenju e, rezistencije na antibiotike. A sada iz svjetskog tiska vidimo i sljedeće naslove, a to je već da, naravno to su znanstveno dokazane činjenice, da već u placentama e, su detektirane mikroplastične čestice, dakle to nam govori o tome da su bebe i prije nego što su rođene, prije nego što su došle na ovaj svijet izložene mikroplastici. I evo imamo i naslove koji kažu da i majčino mlijeko, je također uh, detektirane su mikročestice, uh, mikroplastika i nanoplastika u majčinom mlijeku, tako da kažem bebe već sa svojom prvom prehranom uh, su u kontaktu sa ovim česticama koje kažem su, koje se ponašaju kao spužve i uh, za sebe vežu ono što zapravo ne bismo htjeli uh, da, da, da se veže. Oni na taj način smo izloženi uh, takvim česticama i u tom smislu uh, također postoji još jedan uh, termin koji se veže, uh, vezuje uz onečišćenje plastikom a to je novo geološko doba koje službeno uh, nije odobren termin za oznaku tog uh, doba ali mislim da slikovito označava problem uh, s kojim se uh, susrećemo a to je antropocen dakle to bi bila nova epoha koju obilježava očito negativan utjecaj čovjeka na geološki razvoj i ekosustav sustav zemlje pa ovdje imamo jednu um, jedan slikoviti uh, prikaz kako izgleda to plastično doba dakle konzumerizam uh, jednokratna uh, odnosno upotreba jednokratnih uh, proizvoda gdje smo naučili se samo baciti i nastaviti dalje bez uh, svijesti o tome uh, što se dalje događa sa tom plastikom koju smo mi samo tako odbacili. Vratimo se opet na tu strašnu mikroplastiku i nanoplastiku. Rekla sam da su plastične cijene taj brzi generator, odnosno žarište proizvodnje ili nastanka mikroplastike. Međutim, prema svjetskim podacima ovo su zapravo najveći doprinos ili izvori mikroplastike. Pa bi to u prvom redu bio sintetički tekstil, dakle plastična odjeća, vidjet ćemo na sljedećem slajdu. Zatim automobilske gume, to ljudi najčešće kažu da, da im je to prvi glas o tome, sada ćemo i to detaljnije objasniti. Zatim gradska prašina, zatim obilježavanje cesta, premazi na brodovima, čamcima i drugim konstrukcijama u morima i svjetskim vodama i na kraju kozmetika. Dakle, to bi bili izvori koji najviše doprinose u nastanku mikroplastike. I ja ću se na ovom predavanju fokusirati na, na najveća dva izvora, a to su sintetička garderoba i automobilske gume. Dakle, što je to sintetička odjeća, pa to je dakle sva odjeća koja se, koja je izrađena iz polijesterskih materijala, akrila i najlona. I ako pogledamo svjetsko tržište odjeće, 65%, dakle govorimo o dvije trećine a, svjetskog tržišta je upravo počiva na plastici, dakle na plastičnoj garderobi. Jedna trećina su prirodni materijali kao što je vuna, lan, svila, a, pamuk, jel? Dakle, čak dvije trećine uh, svjetskog tržišta i opet se vraćamo na taj konzumerizam gdje smo navikli da kupujemo što više odjeće, da mijenjamo non-stop odjeću, dakle da nemamo odjeću koja se može godinama nositi, jel? Tako da u tom smislu je isto um, odjeća, zapravo plastična odjeća koju kupujemo uh, isto problem jer ju ne možemo reciklirati jer zapravo po, svojom, po svojoj kemijskoj strukturi također predstavlja plastiku. I sad je ovdje prikazana perilica, dakle veš mašina i procjene su da prosječna količina garderobe koju perete, a posebice ako kažemo da ćemo oprati 6 kg ove plastične odjeće, procjene su da jedno pranje rezultira sa preko 700 tisuća tih mikročestica, mikrovlaka na koji su porijeklom iz ove plastike, jel? iz ovih plastičnih materijala. Pri tome, ukoliko je perete ekvalent pamuka, vune ili prirodnih materijala nećete doprinijeti nastanku mikročestice. Dakle, takvi materijali ne fragmentiraju, odnosno, jer ako se jednom nađu u okolišu, dezintegrirat će se, prirodno će se fragmentirati i neće doprinijeti nastanku ovakvih plastičnih, naravno, mikročestica. I ovdje isto jedna slika koja opet pokazuje ono što smo govorili na prošlim slajdovima, a to je da su znanstvenici u Jedinjenom kraljevstvu na različitim točkama obale uzimali uzorke iz tjelesnih tekućina i tkiva sisavaca koji su bili dostupni i svi analizirani uzorci su rezultirali detektiranjem mikroplastike. Jel? Tako da se mikroplastika nalazi doslovno svuda i u svakom živom biću. Da vidimo drugi izvor, to su automobilske gume. Kao sljedeći izvor mikroplastike vidjeli smo oko 28% automobilske gume doprinose nastanku mikroplastike. Dakle, što su to automobilske gume? Današnje automobilske gume se sastoje negdje oko 20% prirodne gume, koja je također polimer, zatim oko 25% sintetičke gume i ostalo se odnosi na metale, različite aditive i kemikalije u formulaciji konačnog proizvoda. I sada s obzirom da je guma u direktnom kontaktu s cestama i asfaltom. Uh, kako se mijenja brzina automobila, kočenje, naglo skretanje, ostajanje. Uh, dakle, te gume se troše. Svi znamo da automobili mijenjaju gume, jer se naprosto poslije uh, određenog perioda one istroše i morate ih zamijeniti. I upravo se troše na način da fragmentiraju na ove plastične e, mikročestice koje onda oborinskim vodama, e, završavaju u rijekama, zemlji e, i ostalim svjetskim vodama. Sad ovdje bih istaknula jednu od tih kemikalija aditiva koji je neophodan u proizvodnji guma, inače guma ne bi mogla funkcionirati na način koji funkcionira, a to je ovaj spoj koji se naziva 6 PPD. I njegova uloga je da produlji vijek tranja gume na način što će reagirati sa ozonom i drugim reaktivnim kisikovim vrstama i na taj način spasio polimer, jel? ovaj polimernu komponentu gume, dakle da ovo bude prva točka reakcije kao nekakva obrana od ozona i reaktivnih kisikovih um, vrsta. Kada dođe do reakcije između ozona i ovog spoja, koji je normalni aditiv u gumama, nastaje ovakav spoj. Dakle, ovdje se dogodila reakcija, jel? A, 6 ppd kvinon i kako se gume troše i taj spoj novo nastali u sklopu tih mikroplastičnih čestica se otpušta i ima slobodu završiti gdje god želi na našem planetu. I ovdje je ista stvar, a, dakle i naša obuća, dakle đonovi su također od gume i plastike, tako da i obuća je a, na isti način veliki izvor mikroplastičnih čestica jel, koji se nalaze u okolišu. I da vidimo što se događa. Dakle, ovdje sam e, istaknula jedan spoj, ima ih mnogo, ali čisto kao ilustraciju da vidimo što se dalje događa kada takav spoj e, završi u okolišu. I evo, imamo opet science, dakle, kada tu objavite rad, znate da ste napravili nešto veliko u životu. Pa tako i ovdje su znanstvenici a, uspjeli dokazati da upravo taj 6PPD kvinon koji je dakle nastao u reakciji 6PPD spoja i ozona a, i onda kako se troše gume i kako sve to završava u okolišu zapravo je glavni razlog ogromnog pomora ribe koji se dogodi u Americi. Je u pitanju je bio pacifički losos. Dakle, nedvojbeno su uspjeli detektirati, kvantificirati i pokazali su da izloženost lososa samo nekoliko sati u vodi gdje se nalazi ovaj spoj zapravo dovodi do pomora a, lososa. I naravno onda su napravljeni i drugi a, pokusi, tako da i puževi, neke druge ru, a, ribe pokazuju isti uh, odgovor. Dakle, taj spoj je sprtonosan uh, za ribe i naravno da postavlja se pitanje pa sigurno baš i nije benefitan niti za ljude, niti za druge organizme. Znanstvenici u Beču, s druge strane, su gledali što se događa uh, s obzirom da te oborinske vode opće na kraju završavaju na našim agrarnim površinama gdje se uzgaju različite povrće jel, i druge kulture koje e, e, završavaju na našem tanjuru i e, naravno e, životinje se prehranjuju. I ovdje su oni odabrali jedan primjer, to je ova, e, salata, zelena salata, jel, gdje su zapravo uspjeli detektirati da e, isto taj 6 PPD kvinon porijeklom iz automobilskih guma se ugrađuje u biljke, metabolizira e, jedan dio i ostaje intaktan i može završiti na ljudskom tanjuru jel? u formi salate, odnosno druge nekakve kulture koja je zaljevana ili koja je došla u dotjece sa ovakvim spojima kroz vodu. Dobro, sada vidimo, očito da imamo ogroman problem sa plastikom. Neko može reći, a čekajte što je s recikliranjem, pa stalno nas bombardiraju, odvajajte tu plastiku, reciklirajte. Zar se to ne reciklira? Međutim, Odgovor je nažalost ne, a ovo su podaci koji to uh, i potvrđuju da zapravo ispod 10% sve ukupne dosadašnje plastike koje čovječanstvo uh, proizvelo se zapravo reciklira. Uh, sada postoje različite vrste recikliranja, ali možda slikovito objasniti, dakle problem je sa plastikom, prvo mora biti Uh, u, svom, uh, u, u kemijskom smislu, s aspekta kemijskog sastava, uh, prvo morate sortirati, morate biti sigurni da se plastika koju želite reciklirati predominantno sastoji od jednog, jednog vrsta, uh, jedne vrste polimera, jel? Naravno da na tržištu plastike imamo različite polimere, pa čak i u sklopu jednog plastičnog proizvoda imamo opet različite kemijske sastave, jel' Na primjer, a, a, karton ili papir koji je presvučen onim plastičnim folijama, zapravo to ne možete nikako reciklirati, takve stvari se spaljuju koje opet u procesu a, spaljivanja emitiraju, odnosno a, stvaraju se opet različite toksične kemikalije koje se naprosto onda oslobađaju u zrak. Jel? Tako da ni to nije a, rješenje. Um, druga stvar, ako i uspijete reciklirati prvi puta proizve, proizvedenu plastiku, dakle mehanički reciklirati, novo nastali proizvod imat će lošije mehaničke e, performanse, tako da se takva reciklirana plastika onda sužen je e, broj proizvoda koji možete zapravo dobiti recikliranom plastikom. I u tom smislu um, većina plastike, dakle vidimo oko 80%, je završila naprosto slobodno u prirodi, ja, gdje se ponaša onako kako smo objasnili. Naravno da u svijetu postoje a, udruge, akcije, pothvati a, koji zapravo u prvom redu a, koji zapravo u prvom redu a, služe da promijene svijest. Ljudi a, kako bi ih uputili na problem, uh, ogroman problem, globalni problem koji imamo uh, s plastikom. Ja sam ovdje uh, navela tri nekakva, uh, naravno da nisu jedini uh, pokreti koji zapravo daju svoj doprinos na sljedeći način u borbi protiv plastike, možda najpoznatije The Ocean uh, Clean Up Um, dakle, Ocean Clean Up uh, koristi se ovakvim konstrukcijama koji naprosto fizički prikuplja plastiku koja slobodno pluta oceanima, zatim izvlači na brodove, sortira, pokuša reciklirati što se može reciklirati, uglavnom se spaljuje, ali zadaća je zapravo izvući to iz oceana kako bi se spriječilo generiranje i nekontrolirano raspadanje takve plastike. Isto radi One Earth, One Ocean, dakle prikuplja plastiku, sortira i uh, gleda što bi se s tim moglo napraviti. Um, I Everwave uh, zapravo želi općenito spriječiti uh, dolazak plastike u mora, pa to radi u rijekama. Jel? Već u rijekama prikuplja odbačenu plastiku. Dakle, kao što sam rekla, ovi doprinosi svakako nisu beznačajni jer uh, pojedinac ne može globalno djelovati. Svi moramo djelovati u svojoj najužoj okolini, dakle na mikrorazini, a onda ti mikro doprinosi su aditivnog karaktera i možemo onda tek očekivati nekakav globalni um, utjecaj. Pa u tom smislu svakako su značajne um, um, ove akcije, ali isto tako moramo biti svjesni da problem koji smo stvorili kao civilizacija ne može biti riješen niti sa jednom postojećim tehnologijom trenutno. Jel? I u tom smislu moramo tražiti druga rješenja i druge pristupe. I koje je to rješenje. Evo Ja ću ovdje citirati uh, direktora Programa Ujedinjenih Naroda za okoliš, odnosno, parafrazirati ovo ovaj nekakav slobodni prijevod koji kaže da se nećemo izvući iz krize one, čišćenja plastikom recikliranja. To nam je svima jasno. A potrebna nam je sistematska transformacija kako bismo postigli prijelaz na kružno gospodarstvo, odnosno, kako bismo tu plastiku mogli reciklirati, stvoriti nekakve vrijedne proizvode um, iz nje i što je to sistematska transformacija dakle podrazumijeva doslovno sve čimbenike i sudionike društva jel, od e, gospodarstva e, akademskog sektora e, donosioce jel zakona legislative običnog čovjeka e, umjetničkog sektora dakle svi se moramo udružiti i početi mijenjati svijest svoje životne navike kako bismo ako ništa drugo za sada barem umanjili problem um, nastanka plastičnog otpada i svega onoga što sa tim otpadom dolazi jedan od pravaca ili jedan od aspekata u toj sistematskoj transformaciji je i uh, prelazak na alternativne materijale Dakle, što bi bila alternativa ovoj tradicionalnoj plastici uh, koja je nastala iz nafte, jel, iz neobnovljivih izvora, pa to je bioplastika. Već smo svi čuli za bioplastiku. Međutim, čuli smo i za to isto da je onda bio bioplastik is fantastic, pa ćemo sad objasniti da baš i to nije slučaj niti sa bioplastikom. Uh, otkud općenito termin uh, ta bioplastika? Pa bioplastika želi uputiti da je ona porijeklom iz obnovljive biomase. Dakle, to je razlika u odnosu na plastiku. Jel? Plastika je porijeklom iz nafte, dakle, to nije obnovljivi izvor. Jednom kada se nafta potroši, ona je potrošena, nemamo ju više. Jel? A bioplastika samo želi reći da je to plastika koja je nastala iz obnovljivih izvora, ništa drugo. jel? Uh, međutim, vidjet ćemo da li taj materijal možda može zaista poslužiti kao sigurnija alternativa tradicionalnoj plastici. Um, ovdje sam istaknula dva najzastupljenija uh, polimera na tržištu bioplastike. To, je, uh, to su polimlječna kiselina i polihidroksi alkanoati. I zaista već postoje komercijalni proizvodi koji se nalaze na tržištu, a, a baziraju se na bioplastici. Ovdje već vidimo vrećice, vrećice za čaj je, od e, polimješne kiseline ili pribor za jelo, čaše. Od polimješne kiseline su napravljeni kiruški konci koji su samo razgradivi pa ih ne morate dodatno vaz, e, vaditi je, ili e, neki e, opet implantanti e, na, e, na bazi polimješne kiseline međutim treba istaknuti sljedeće e, kao što kaže riječ ovo je polimješna kiselina očito je riječ o polimeru mliječne kiseline svi smo čuli za mliječnu kiselinu to je naprosto prirodni spoj čak i mi um, sami kroz fermentaciju proizvodimo jel ako ste previše fizički aktivni imat ćete bol uh, u mišićima jel? i to je upravo zbog ove anaerobne oksidacije glukoze i nastanka mliječne kiseline dakle nema dvojbe da je mliječna kiselina prirodni spoj dobiven iz obnovljivih izbora, izvora jel? fermentacijom škroba ili vrsta biljnih koje su bogate škrobom u anaerobnim uvjetima dobivamo mliječnu kiselinu međutim problem sa polimijenom kiselinom je isto kao i sa tradicionalnom plastikom a, da, a to je da je to potpuno sintetički polimer dakle taj polimer nikada prije nije postojao u prirodi Monomer je prirodan, ali polimer njega je čovjek napravio. Dakle, recentno ga je uveo u prirodu. Kada je, kada je reč o polihidroksi alkanoatima kao vrsti polimera to je pak pa, prirodni polimer njega proizvode neke vrste bakterija uh, i uh, algi jel međutim sada je problem kako komercijalizirati, kako na velikoj skali doći do takvih materijala tako da bioplastika trenutno sa trenutnim tehnologijama ne može kompetirati ovoj tradicionalnoj plastici koju rekli smo se proizvodi doslovno u svakom selu jel koje postoji i sada nešto o tržištu bioplastike. Ako se sjećate, rekla sam da, je, a, da se godišnje proizvodi preko 400 milijuna tona plastike. Jel, to je broj, 400 milijuna tona plastike. A da vidimo šta je sa bioplastikom, pa to je oko 2 milijuna. Dakle, govorimo o 0,5% udjela bioplastike u svjetskom tržištu plastike. Dakle, zanemarivo. Jel? I ovo su, ovo su, neke već povećane uh, cifre nakon korone. Jel? Naravno, proizvodnja plastike u koroni je stagnirala i ovo su sada već u 2023. Dakle, procjene da ukupne bioplastike u svjetskom tržištu od 400 milijuna tona plastike, da ovdje govorimo od oko 2 milijuna tona bioplastike i od toga, kažem, najzastupljenija je polimlješna kiselina, trećina i onda su tu neki manji brojevi, kažem, to su ovi polihidroksijalkanoati i procjena je da će bioplastika do, kroz neki četiri godine, narasti na uh, 7, uh, preko 7 milijuna tona, pri čemu će udio polimlješne kiseline, još više narasti u tom broju, dakle oko 44% polimlješne kiseline. I to je bio razlog zašto smo mi recimo na Zavodu za biokemiju, zašto sam se ja zainteresirala za polimlješnu kiselinu, naprosto to je a, polimer koji očito ima najveći udio u svjetskom tržištu bioplastike i naprosto zato što i on još uvijek nije bio razgradiv. Jel? Je to je naprosto sintetski a, polimer, pa ćemo vidjeti kasnije a, kako mi pokušavamo dati doprinos kroz zapravo razgradnju uh, uh, polimiješne kiseline problemi kao što sam rekla su isti dakle uh, polimiješna kiselina koja je dakle naj, uh, zauzima najveći udio u tržištu bioplastike potpuno sindetski polimer dakle nedostaju infrastrukture za njezinu razgradnju naravno svaka plastika se prvo mora sortirati dakle ne mogu sve skupa ići jer su to posve različiti materijali posve različite karakteristike imaju i naravno da onda trebaju posve različiti uvjeti da biste takve materijale razgradili. Dakle, preduvjet je uvijek sortiranje i razdvajanje. Jel? I u tom smislu ne postoji infrastruktura niti za razgradnju polimlječne kiseline. Jel? I s obzirom na to, na njezinu uh, potpuno uh, sintetsku strukturu, dakle nikada prije nije postala u prirodi. U prirodi njezina razgranja također staje, traje stotinama i tisućama godina jer naprosto nisu se niti razvili, niti evoluirali mikroorganizmi koji bi koristili to kao svoj izvor ugljika. Jel? Nije bilo potrebe evolucijske jer taj materijal je tek recentno uveden u prirodi. Jel? Naravno, mikroorganizmi se grane pre, hrane preferentno dostupnim uh, izvorima ugljika. Dakle, ovo se sada recentno pojavilo i nije interesantno, dakle, prekratko je vrijeme da bi organizmi mogli evoluirati i koristiti to kao izvor ugljika. Je. U tom smislu i bioplastika se fragmentira i radi ove mikroplastične čestice i ponaša se jednako kao što smo vidjeli, kako se već ponaša mikro i nanoplastika na prethodnim slajdovima. I ono što treba istaknuti kod uh, bioplastike je da imamo konkurenciju sa prehrambenom proizvodnjom. Dakle, mi imamo sada koliko? Preko 8 milijardi ljudi na našem planetu koje treba prehraniti i sada se postavlja pitanje hoćete li ograničene i sve manje agrarnih površina koristiti za uzgoj hrane, ljudi i stoke ili ćete te agrarne površine iskoristiti kao polazna sirovina za dobivanje plastike al naprosto nije etički jel? jer ćete uvijek dati primat proizvodnji hrane tako da uh, bioplastika ima i taj problem kojeg zapravo nema tradicionalna plastika koja se proizvodi iz ostataka petrokemijske industrije dakle tamo ne postoji konkurencija sa prehrambenom industrijom što je rješenje? Bilo bi sjajno da imamo ovog pekmena jel, koji bi nezasito, brzo, velikim apetitom jeo plastiku. Jel? Ovo je jedna kultna igrica iz 80. godina i to bi bilo zaista izvrsno da imamo ne, nešto tog tipa što bi pojelo tu plastiku i to je zapravo upravo i biomotiv um, uh, kako iskoristiti enzime koji se upravo tako ponašaju. Dakle, uloga enzima je da katalizira kemijske reakcije su naprosto uh, biološki sve prisutni katalizatori i koji zapravo se veoma slično ovome ponašaju. Dakle, sve što se nađe pred njima, oni će uh, pocijepati, na primjer, uh, što bi bilo idealno kada govorimo o ovim uh, polimerima. I upravo uh, to što sam i rekla, enzimi, dakle to su proteini, to su biološki katalizatori koji ubrzavaju uh, kemijske reakcije, milijon do milijardu puta u odnosu na nekataliziranu reakciju. Dakle, to su ogromna ubrzanja. Jel? Dakle, oni zaista velikim apetitom bi mogli jesti plastiku. I kao što smo vidjeli, već postoje prirodni polimeri kao što je škrob, glikogen ili celuloza i enzimi upravo to i rade. kada je potrebna glukoza, porijeklom iz škroba jel? ili iz glikogena, enzimi će katalizirati cijepanje, odvanje glukozne jedinice po glukozne jedinice kako bi ona Jel, poslužila kao izvor energije. Dakle, očito postoje u prirodi enzimi koji razgrađuju polimere? Jel? I to je bila ideja. Da li možemo pronaći enzim, da li možemo poboljšati enzim jel? koji bi onda mogli koristiti u svrhu razgradnje ovih polimera. Samo napominjem da su ovi naši ljudski polimeri koje je čovjek sintetizirao recentno uvedeni u, prirodi, u prirodu, tako da sigurno ne postoji savršeni specifični enzim kojima je to preferentni uh, materijal za jesti. Jel? Za razliku od škroba gdje imamo točno specializirani enzim koji će preferentno um, uh, uživati u cijepanju škroba. Jel? I ovako bi enzimi radili. Dakle, ako bi ovo bio polimerni lanac, enzim bi uh, jeo jednu po jednu monomernu jedinicu, pri čemu bi ti monomeri ponovno nama bili na raspolaganju za novi ciklus repolimerizacije. Na taj način bi se plastika mogla reciklirati. I uh, što nam daje zapravo uh, nadu, odnosno zašto smo tako uvjereni da to možemo napraviti. Pa upravo ovaj slučaj, dakle ovo ovaj je bakterija ideonela sakaiensis koja je otkrivena 2016. godine, dakle govorimo prije 8 godina, dakle veoma recentno, na odlagalištu pet boca u Japanu. Zato se zove e, sakaiensis jer se grad zove Sakai u Japanu. Tamo su vidjeli ljudi da se te pet boce nekako brže razlažu, identificirali su bakteriju, uzgojili su je i kroz samo par godina uspjeli identificirati točno dva enzima riješiti eksperimentalno strukturu i objasniti mehanizam koja dva enzima iz te bakterije jedu plastične boce dakle govorimo samo par godina jo? tako da smo na takvom tehnološkom stupnju da kada nešto novo identificiramo u prirodi vrlo brzo možemo doći do komercijalizacije i u tom smislu a, primjena enzima u svrhu razgradnje polimera na ovom slučaju daje nam nadu da to može biti važna tehnologija i važan doprinos Um, u rješavanju problema s plastikom. Dakle, ovo bi bio taj polimer, pet, svi smo čuli za pet boce, to je dakle polijetilen tereftalat i ova dva uh, enzima djeluju sinergistički tako što će prvo djelovati ova petaza i dobit ćemo ovaj spoj, dakle monohidroksi etil tereftalat, a zatim kada dobijemo taj, recimo monomer, ova metaza djeluje pa na taj spoj da, uh, pri čemu nastaje etilen glikol i tereftalat. Jel? I onda te monomerne jedinice mogu se ponovno ekstrahirati i stvoriti doslovno beskonačni ciklus. Dakle, ove jedinice se mogu ponovno repolimerizirati i nastati novi pet proizvod i tako beskonačno bez da trošimo naftu za dobivanje plastike. Dakle, to je taj ideal kojem težimo. Jel? Međutim, što sprječava da se ovi enzimi komercijalno zapravo koriste zapravo njihova nesavršenost to je ono što sam rekla njihova recentna evolucija dakle i ova bakterija koja je de e detektirana ona ima svoje preferentne izvore ugljika dakle ovi enzimi rade ali im je to sporedno ajmo tako reći zato što bakterija i dalje ima svoju preferentnu hranu jel ali ako se nađe i na pet ambalaži ješće i to zašto ne jel nije da to voli ali može eto i to pojesti ali e, enzimi, dakle ovi, nisu još dovoljno specifični, dovoljno brzi ili dovoljno dobri da bi e, mogli e, dati e, ono što je neophodno, e, a to je činjenica da mi godišnje proizvodimo 600 milijardi plastičnih pet boca, jel? Dakle, govorimo o šesto milijardi, dakle naprosto enzimi nisu dovoljno usavršeni da bi se komercijalno mogli koristiti jel? ali smo ih za sada detektirali. I u tom smislu koristimo se enzimskim inženjerstvom. Dakle, znanstvenici žele poboljšati svojstva enzima kako bi ih doveli do točke da oni brzo mogu raditi svoj posao. Jel? Jedan od prvih pristupa u tom inženjerstvu, jedan od pristupa je napraviti himerne enzime. Jel? Uh, u ovom slučaju to možemo jer smo vidjeli da ova dva enzima uh, djeluju samostalno, prvo jedan pa drugi, a po analogiji sa himerom što bi bilo grčko, uh, odnosno biće iz uh, grčke mitologije koje se, uh, koje se sastoji iz različitih dijelova različitih životinja i u tom smislu uh, himerni enzimi predstavljaju međusobno povezane enzime koji zapravo sinergistički onda bolje, brže djeluju i to su ovi znanstvenici pokazali. Još jedan pristup o, u dizajnu himernih enzima je da za jedan enzim a, kovalentno, dakle povežete poveznicom koja ne postoji u prirodi Protein, dakle u ovom slučaju to ne mora biti enzim, ali protein koji ima adhezivna svojstva, jel? koji će omogućiti da se taj adhezivna komponenta zalijepi za plastiku, a enzim će onda jesti tu plastiku. Dakle, postoji i taj pristup u enzimskom inženjerstvu, također uspješno napravljen i demonstriran da može i takav enzim zapravo razgrađivati pet boce. Dakle, ono što trebamo da bismo uspjeli komercijalizirati primjenu enzima u razgradnji e, plastike je e, omogućiti, zapravo dizajnirati enzim da taj enzim bude termostabilan. Zašto je to tako? Zato što plastika je kruti materijal i da bi enzim mogao prići, prići tom materijalu, vi morate zagrijati taj materijal. Dakle, on se mora malo rastaliti, jel? mora smekšati. E sada, kada zagrijete taj materijal u toj istoj uh, otopini, ajmo tako reći, bit će prisutan enzim i u tom smislu enzim mora preživjeti jel? to zagrijavanje. I u tom smislu dizajn um, uh, enzima ide u smjeru um, dizajna tako da enzim bude stabilan na tim povešanim temperaturama. Dakle, to je jedan smjer. Dakle, moramo napraviti termostabilnije enzime. Konkretno, za pet nam je potrebna temperatura od oko 80 stupnjeva jer je to točka mekšanja tog materijala. Dakle, vi morate enzim koji je porijeklom iz nekakvog organizma koji raste, na dva, koji živi na 25 stupnjeva, vi ga morate načiniti da bude termostabilan na 80 stupnjeva. Jevo? I zatim ga morate poboljšati da mu to bude preferentni izvor ugljika, odnosno preferentni substrat, a ne sporedni. To su dvije točke na koje se fokusiramo u enzimskom inženjerstvu i postoje sada već tri pristupa. To je racionalni dizajn, primjena umjetne inteligencije i treći pristup je dirigirana evolucija gdje se nasumično bez prethodnog znanja uvode različite mutacije u enzimima, stvaraju se knjižnice nasumično generiranih enzima na, na, na koje broje tisuće i tisuće varijanti uh, enzima uh, uh, divljeg tipa jel? onog originalnog enzima i onda se takve knjižnice testiraju kako bi se identificirao enzim potrebnih performanci. I ovi radovi upravo o tome govore. I ovo je sad jedan primjer koji zaista postoji. To je tvrtka Carbios koju zapravo financira Nestle, Pepsi, L'Oreal, dakle svi svjetski giganti i svi sami proizvođači plastike i mikroplastike. Dakle, oni financiraju ovu francusku tvrtku Carbios i ona ima vlastito demonstracijsko postrojenje i oni su patentirali vlastiti enzim, dakle dizajniranu petazu. Jel, to je patentiramo, ne znamo njezin, uh, njezinu strukturu, njezin aminokiselinski sastav, ali oni mogu razgraditi dvije tone pet ambalaže u deset sati koristit te vlastite patentirane enzime i kažu da je njihov godišnji kapacitet 50.000 tona, uh, pet ambalaže, što odgovara 2 milijarde pet boca, a ja samo podsjećam da godišnje proizvodimo 600 milijarde. Dakle, oni godišnje mogu razgraditi 2 milijarde, mi proizvodimo 600 i ta proizvodnja eksponencijalno raste. Jo? I to je ono što hoću reći. Čak i najsuvremenija i najbolja tehnologija nije dovoljna u borbi protiv ovog globalnog problema koji smo napravili. Jo? Ovo je još jedan primjer koji je obećava i zanimljiv je, a to je zapravo polijetilen koji smo već vidjeli strukturu koji čini četvrtinu općenito plastike na svjetskom tržištu plastike i zanimljivo kako je došlo do otkrića enzima koji razgrađuje ovaj materijal. U pitanju je znanstvenica koja je mikrobiologinja, ali je i pčelarka. I naprosto ima vlastite pčele, išla je po košnicama i naravno uklanjala ličinke ovih voska, voskarskih crva koje trebate ukloniti. Ali? I ni imala kuda s njima, nego ih je naprosto stavljala u plastičnu vrećicu i primijetila je da te plastične vrećice s tim uh, crvima i ličinkama imaju rupe. li naravno kako je uh, mikrobiologinja shvatila je da ti crvi očito ispuštaju nešto čim mogu pojesti tu vrećicu. Jel? I bila je u pravu. Također je dekt, us, uspješno detektirala dva uh, uh, enzima i sline tih ličinki koji zapravo uh, razgrađuju polietilen. Međutim, za razliku od peta a koji smo vidjeli da se e, uspješno razgrađuje na svoje monomerne e, komponente, e, dakle PET e, monomerne komponente mogu se ponovno iskoristiti za repo, repolimerizaciju, ali također jedan zanimljiv primjer koji sam ovdje dala, dakle tereftalat, porijeklom iz plastičnih boca, dakle iz PET materijala, može se koristiti kao ulazna sirovina koju će metabolizirati bakterija jel? i dati izlazni produkt, a to je vanilin. Vidimo koja je razlika. Dakle, ova bakterija, opet dizajnirana, koristit će monomer iz plastike, a dati izlazni produkt, to je sintetički vanilin, a to je dakle, aroma vanilije. Jel? tako da pet ne samo dakle monomeri iz peta ne samo da se ponovno mogu repolimerizirati pa u tom smislu imaju komercijalnu vrijednost nego se mogu iskoristiti za dobivanje sintet sintetičke arome i samo tržište vanilina je preko 750 milijuna dolara godišnje. Jel? Dakle očito pet ima komercijalnu računicu, ekonomsku računicu za razliku od ovih enzima jako su detektirani jako razgrađuju polietilen naprosto monomerne jedinice koje se dobiju tom razgradnjom nemaju komercijalnu vrijednost jel? mogu se samo bioasimilirati dalje što nije industriji e, zanimljivo i u tom smislu ne postoji trenutno inicijativa da se komercijaliziraju enzimi iz e, ovih e, crva za razgradnju polijetilena, koji je zapravo najzastupljeniji na svjetskom tržištu i koji se slobodno nalazi u okolišu i fragmentira se na mikroplastiku i ovdje za za skoro za, za pred kraj e, istaknut ću samo još jedan primjer koji je meni zanimljiv jer je dosta kreativan a to je pored dizajna enzima jel, njihove optimizacije a, znanstvenici su se naprosto pitali možemo li, li funkcionalizirati proteine jel? I u tom smislu htjeli su napraviti um, um, membranu koja može filtrirati vode, otpadne vode koje su bogate mikroplastikom. Ideja je da se tom membranom uh, mikroplastika koja prolazi zapravo fragmentira, odnosno reže na monomerne jedinice. Jel? I tako funkcioniraju naše stanične membrane gdje vi u sklopu tog lipidnog dvosloja imate ovakve proteinske tunele. Jel? Tunel kao i na cestama služi samo da auto prođe. Međutim, znanstvenici su se pitali može li dok auto prolazi kroz uh, tunel, može li se on rastaviti na dijelo vel? i kako to postići. I to su uspješno i napravili, stoga je to zanimljiva priča. Ovo je bila ta pora, dakle, ove plave komponente, taj tunel, ovo bi bio polimer plastični i primjenom uh, umjetne inteligencije točno su postavili škare, molekulske škare, koje zapravo režu taj a, polimer do prolazi kroz poru. Dakle, uspjeli su funkcionalizirati poru da postane enzim, ajmo tako reći, jel? I na taj način stvorili su, ovdje samo sada molekulski prikaz tih škara, u biokemi to nazivamo katalitičkom trijadom, to je točno utvrđen red osljedamino kiselina koje se ponašaju kao škare i koje zaista režu ove a, esterske veze, jel? I uspjeli su napraviti poru dakle, koja filtrira uh, mikroplastiku na taj način da dok mikroplastika uh, prolazi kroz pore da se ona i reže na uh, svoje manje komponente. Jo? Tako da je ovo vrlo jedan ko, uh, uh, zanimljiv pristup uh, i kreativan pristup u, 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 u dizajnu i funkcionaliziranju proteina. I evo uh, za kraj ja ću ukratko uh, reći nešto o našem doprinosu. Kao što sam rekla, uh, moja motivacija je bila polimlječna kiselina s obzirom da je to uh, da je njezin udio u tržištu bioplastike najveći i s obzirom da je to potpuno uh, sintetski materijal. Dakle, ova mliječna kiselina, nju to je prirodni monomer, dakle dobiva se mlječno kiselim vrenjem. Međutim, polimer je potpuno sintetski, čovjek ga je sintetizirao i ono što mi hoćemo razgraditi su ove veze ovdje i one se nazivaju esterske veze. Dakle, esterske veze nastaju kada reagira karboksilna skupina, to je ova ovdje, jel? kiselina, sa alkoholnom skupinom. Jel? Onda nastaju esteri, odnosno polijesteri, jer govorimo o polimerima. Dakle, ova ovdje konkretno kemijska struktura je sintetska. Međutim, u prirodi postoje normalno esteraze. Esterske veze se nalaze svuda oko nas i u svim spojevima i postoji, to je i najzastupljenije uh, uh, skupina enzima esteraze. Jel? I onda je pitanje da li možemo prenamijeniti esteraze kako bi te esteraze preferentno rezale ove esterske veze, konkretno u ovom spoju. I koji je naš pristup? E, naš pristup je da pretražemo baze podataka, metagenomske baze podataka koje broje na doslovno milijardu različitih unosa do sada netestiranih enzima. Mi znamo da je priroda najveća u najmanjem. Jel? Znamo da su bakterije najveći izvor raznolikosti i u tom smislu e, jedna metodologija u molekularnoj bio, biologiji koja se zove metagenomika je da vi iz bilo kog uzorka zemlje, vode, čega god hoćete, možete a, precizno Um, identificirati genome svih organizama i rekonstruirati jedan cjeloviti genom da sa sigurnošću znate da on uh, pripada jednom organizmu, ali naravno ne znate koji je to organizam, niti vas to zanima. Jo? Iz jednog uzorka naprosto na stotine i stotine različitih organizama rekonstruirate njihov genom. Zatim iz iščitavanja genoma vi točno znate koja je to proteinska komponenta tog genoma i tako se pune ove baze podataka one su besplatne javne svima dostupne i mi već znamo kako možemo pretraživati te baze podataka i na temelju kojih kriterija identificirati potencijalne sekvence koje mogu biti esteraze odnosno koje mogu djelovati na polimješnu kiselinu zatim kad identificiramo te slijedove što radimo naprosto kupimo taj sintetski gen. Dakle, postoje tvrtke u svijetu od kojih možete kupiti normalno, kao što kupite jabuke u dućanu, poručite te sintetičke gene. Jel? Oni nama stignu na fakultetu u ovoj formi, u formi plazmida. Mi taj plazmid vratimo natrag u bakteriju, ešerihiju koli. Ešerihija koli se koristi kao tvornica, najčešće tvornica za proizvodnju proteina. Onda uzgojimo ešerihiju coli, pročistimo protein, Ovdje da napravimo analitiku, malo pogledamo kvalitetu uzorka. Kada smo sigurni da smo pročistili protein, ovo je naš brzi test. Binaran, on-off, pokazuje ima ili nema aktivnosti. Jevo? I sada ne znam koliko se vidi, ali dakle ovo bijelo sve okolo čini zapravo... A, odnosi se na polimlječnu kiselinu u agarozi. Dakle, sve što je bijelo znate da je to polimlječna kiselina. Jel? I ta ploča je prije nanošenja enzima bila potpunosti bijela. Jel? Onda izbušimo ove rupe, odnosno jažice i onda nanesemo naš pročišćeni enzim. U ovom slučaju MGS je enzim koji je već prije detektiran i do sada je Um, imao najveću aktivnost prema polimlječnoj kiselini, a ovo je naš novo identificiran, nikada prije okarakteriziran enzim. Um, još nismo objavili te rezultate i zapravo njega smo ovdje nanjali i vidimo već ovom odokativnom metodom uh, da zapravo pokazuje čak i veću aktivnost prema polimlječnoj kiselini. Ali to nam je brzi test i naš e, zapravo kratkoročni cilj je da u ovim bazama podataka identificiramo što više enzima koji pokazuju aktivnost prema polimješniji kiselini jel i onda e, dugoročni cilj je da optimiziramo te enzime zato što se naprosto enzimi ne ponašaju jednako u procesu optimizacije u procesu inženjerstva i da pokušamo dobiti što bolji enzim dakle i termostabilniji i što specifičniji, što aktivniji prema poli kiselini, a dugoročni cilj naravno bio bi komercijalizacija takvih enzima, dakle gdje bismo mi plastični polimer uz primjenu enzima razgradili na monomere, jel? sa komercijalnog aspekta industrijska repolimerizacija je bitna jer onda smo se riješili kompeticije sa prehrambenom industrijom, jel? Jer naprosto ove mlječne kiseline ponovno možete iskoristiti za beskonačni ciklus nastanka polimlječne kiseline bez da morate ponovno uzgajati kukuruz, jel? Kako bi kroz fermentaciju dobili mlječnu kiselinu. Po analogiji sa dobivanjem vanilina jel? iz tereftalata, isto kada bismo razgrađivali različite plastike na ovaj način, mogli bismo kroz taj proces upcyclinga iz monomera dobiti nekakav drugi vrijedni tržišni produkt. A ono što je najmanje zanimljivo s aspekta zarade je bioasimilacija. A to je da enzimi pomognu razgradnji, u razgradnji polimera na monomere, a koje će onda bakterije naprosto jesti, metabolizirati. Ali kažem, to nije zanimljivo s aspekta komercijalizacije jer ste onda izgubili ovo što je tržišno, tržišno vrijedno. Jel? Ali to bi bio dugoročni cilj i uh, za kraj ja bi se zahvalila na prvom mjestu mojim suradnicima samo su neki od njih ovdje navedeni i naravno svim našim izvorima financiranja, jel? jer naprosto ovo su preskupa istraživanja i nemoguće da ih čovjek radi, a da nema financijsku potporu. I zadnje istraživanje, koje smo, odnosno financiranje koje smo dobili je kroz fondovi EU, razvojne istraživačke potpore koje će nam, nadam se, u mnogome pomoći da i mi damo konkretni doprinos u, i da budemo jedni od sudionika u rješavanju ovog uh, problema kojeg smo napravili kao civilizacija i naravno htjela bih uh, završiti predavanje sa frazom uh, plastic is not fantastic, jel? bez obzira što ova prvotna faza želi uputiti na pozitivne aspekte plastike. Vidimo da je mnogo više negativnih aspekata plastike i mislim da je bitno da počnemo mijenjati svijest i naš odnos prema plastici, jel? kako bismo pokušali uh, dati rješenje ovom problemu. Hvala vam na pažljivom slušanju. Evo, otvorena sam za pitanja ako imate što pitati ili bilo što prokomentirati.